3 godine. Da li imaš tremu prije borbe? Ne. Imaš simpatiju na treningu? Je li imaš simpatiju na treningu? Ne. Iz kojeg si kluba? Kako se zove klub? Čeči pa. O čem ti pri? Daj čeki s nami. Kako dugo treniraš kyokushin? 3. Da li imaš tremu prije borbe? Da. Je li imaš simpatiju na karate? Iz kojeg si kluba? Tenis. Koliko dugo treniraš karate? 12 godina. Jel imaš tremu prije borbe? Da. Jel imaš simpatiju u klubu? Ne. Iz kojeg si kluba? Naravski. Kako je osjećaj kad pobjediš protivnika? Odličan. 16. Kako se zoveš? Niko. Koliko dugo treniraš kyokushin? 10. Da li imaš tremu prije borbe? Ne. Jel imaš simpatiju na karate? Ne. Iz kojeg si kluba? Stano selo. Pitam nešto. Koliko imaš godina? 7. Kako se zoveš? Danas. Koliko dugo treniraš karate? Skoro prije. Ja ću sad poći. Da li imaš tremu prije borbe? Jel te strah prije borbe? Ne. Da li imaš ti simpatiju na karate? Ne. Ne. Iz kojeg si kluba? Kako se zove klub? Jel te, jel si sretan kad pobjediš? Da. Koliko dugo treniraš kyokushin? 6 godina. Da li imaš tremu prije borbe? Pa da. Da li imaš simpatiju na karate? Ne. S kojeg si kluba? S karate kluba, da li ćemo vidjeti. Kakav je osjećaj kad pobjediš protivnika? Pa, odlično. Super, hvala. Koliko imaš godina? 15. Kako se zoveš? Tena Vrh. Koliko dugo treniraš karate? 11 godina. Da li imaš tremu prije borbe? Da. Da li imaš simpatiju na karate? Ne. Iz kojeg si kluba? Iz drugog sela. Kako je osjećaj kad pobjediš protivnika? Odličan. 15. Kako se zoveš? Fran. Koliko dugo treniraš kyokushin? 8 godina. Da li imaš tremu prije borbe? Da. Da li imaš simpatiju na karate? Ne. Iz kojeg si kluba? Lado samo. I kako je osjećaj kad pobjediš protivnika? Super. 13. Kako se zoveš? Boja. Koliko dugo treniraš kyokushin? 6 godina. Jel imaš tremu prije borbe? Nemam. Imaš simpatiju na karatu? Nemam. Iz kojeg si kluba? Iz Kutine, Mosta na Kutine. Kakav je osjećaj kad pobjediš protivnika? Odličan. Koliko imaš godina? 10. Koliko treniraš karatu? 2 godine. Jel imaš simpatiju u klubu? Ne. A iz kojeg si kluba? Ajde. A kakav je osjećaj kad pobjediš protivnika? Sigurno.